talijanski i britanski znanstvenici istražuju mogućnosti gradnje prirodnim materijalima. Spoj mljevene stabljike industrijske konoplje, vapna i vode već je otprije poznat pod nazivom konopljeton. Znanstvenici pokušavaju zamijeniti vapno vezivom za čiju proizvodnju nije potrebna velika energija. Considerate che un metro cubo di mattone. Uzmemo li u obzir jedan četvrni metar opeke izrađeno od konoplje tona, umjesto da stvara emisije, štedi 20 kg ugljičnog dioksida. Četvrni metar konoplje tona, koji se koristi za izolaciju krovova i podova, znači 60 kg manje ugljičnog dioksida u atmosferi. Možete zamisliti uz golemu građevinsku industriju kako ovaj način gradnje s pomoću konoplje i vapna pridonosi borbi protiv klimatskih promjena. U sklopu europskog znanstvenog projekta IZOBIO znanstvenici testiraju konopljeton u raznim klimatskim uvjetima. Grade se pilot objekti blizu Breše, u dolini rijeke Po, gdje je velika vlaga tijekom ljeta. Tehnologija gradnje konopljom veoma je učinkovita. Cijela je građevina omotana u monoblok od konoplje, čime se izbjegavaju toplinski mostovi. Ova se kuća hladi i grije električnom energijom. Zbog dobre izolacije potrebna je snaga uređaja od samo 1,8 kW, što je dovoljno za 184 metara objekta. Za razliku od kuća izoliranih stiroporom, koje ne otpuštaju vlagu van, one od konoplje omogućavaju dobri protok zraka. To znači da su zidovi veoma suhi, a okoliš je veoma ugodan. Cilj je projekta da ovaj inovativni prirodni materijal na tržište dospije do kraja desetljeća. Time se želi bitno smanjiti utjecaje koji gradnja ima na okoliš, jer ona guta 40% globalnih sirovina, a usto je uzročnik polovine svih emisija stakleničkih plinova.